Hvala lijepa gospodine potpredsjedniče. Pa evo apeliram na vas budući da sam se javila za povredu Poslovnika. Mislim da je povrijeđen članak 209. ali i neki drugi našega Poslovnika da spriječite ovakve vrste rasprava. Gospodin zastupnik Jurjević govoreći o HDZ-u kaže da nas je zahvatila kolektivna psihoza. Izrekao je niz drugih uvreda. Dakle, ja vas molim da spriječite takve rasprave. Kao što znate, mi do sada nastojimo držati razinu rasprave u ovom Saboru, govoriti o argumentima. Ni zastupnik Jurjević, ni bilo tko iz SDP-a neće začepiti usta zastupnicima HDZ-a da iznosimo svoja stajališta, svoje argumente u potkrijepi našega zaključka da ovaj proračun nije dobar i da nije izbalansirana ni prihodovna ni rashodovna strana. Ali vas molim da za svoja stajališta ne budemo kažnjeni ovakvim diskvalifikacijama kakve je izrekao zastupnik Jurjević. Hvala lijepa. Mislim da je kolega Marin Jurjević imao jednu finu, suptilnu raspravu na razini političkog govora, analitičkog i političkog govora. I ako je bio bilo gdje, kako bih rekao, malo oštriji, onda je to bila reakcija na kvalifikacije Dujomira Marasovića. Hvala lijepa, nema povrede Poslovnika. Idemo